Poštovane kolegice i kolege, neovisnost institucija jedan je od preduvjeta funkcionalne demokracije. Na tome počiva svaki sustav temeljen na pravdi, jednakosti i pluralizmu. Upravo neovisne institucije u jednoj državi mogu biti korektiv kada tijela vlasti zastrane ili kada promiču nejednakost koja ima implikacije na prava građana. U Hrvatskoj je neovisnost pojedinih institucija često dovedena u pitanje i to djelovanjem političke elite ili vlasti koja zbog svojih interesa nastoji umanjiti njihovu neovisnost i učiniti ih produženom rukom svog djelovanja. A to nije u najboljem interesu države i njezinih građana. Sustav u kojem nije moguće neovisno nadzirati rad državnih tijela srlja u autokraciju, a potom i u korupciju koja postaje najjače sredstvo za očuvanje postojećih pozicija vladajućih struktura i doprinosi osiromašavanju građana. Danas raspravljamo i odlučujemo o novom predsjedniku Upravnog vijeća HERA-e. I prije nego se osvrnem na kandidata kojeg predlaže predlagatelj, u ovom slučaju Vlada Republike Hrvatske, voljela bih samo istaknuti kako na stranicama te iste HERA-e između ostalog piše kako se ta regulatorna agencija bavi djelatnošću, citiram, osiguranja objektivnosti, transparentnosti i nepristranosti u obavljanju energetske djelatnosti. Osnovni posao HERA-e je, između ostalog, nadzor poštivanja načela transparentnosti, objektivnosti i nepristranosti u radu operatora tržišta energije. Dosadašnjem predsjedniku Upravnog vijeća HERA-e Tomislavu Jurekoviću mandat predsjednika Upravnog vijeća istekao je s danom 1. listopada ove godine i Vlada nam je ovdje dostavila prijedlog njegova razrješenja. Zašto spominjem Tomislava Jurekovića? Zato što je on bio priveden kao USKOK-ov osumnjičenik pod sumnjom da je pogodovao Josipi Rimac, bivšoj državnoj tajnici u aferi Krš-Pađene. Podsjećam, afera Krš-Pađene je najveća energetska afera u Republici Hrvatskoj u kojoj se sa svih razina pogodovalo privatnom investitoru. Upravo je gospodin Tomislav Jureković prema USKOK-u omogućio CEMP-u da struju umjesto dotadašnjih 43 eura po megavat satu, kako je to bio do tada slučaj, fakturira po cijeni od 94 eura po megavat satu. Uhićenja u slučaju Krš-Pađene, prilikom kojih je uhićen i Tomislav Jureković, dogodila su se u lipnju 2020. A mi danas, 13. listopada 2021. 13 dana nakon isteka mandata, raspravljamo o njegovom razrješenju. Ako uzmemo u obzir da je HERA-in osnovni posao nadzor poštivanja načela transparentnosti, objektivnosti i nepristranosti u radu operatora tržišta energije, kako je moguće da smo na čelo ove agencije čak godinu i 4 mjeseca imali čovjeka koji je bio uhićen kao USKOK-ov osumnjičenik za nezakonita djela koja se izravno tiču njegove osnovne djelatnosti kao predsjednika Upravnog vijeća? I to je bilo moje pitanje upućeno državnom tajniku gospodinu Milatiću, koji kaže čak i da se javio sada na novi natječaj, Vlada ga ne bi prihvatila, odnosno ne bi preporučila, ne bi bio prijedlog Vlade, ali ga je ta ista Vlada prihvatila da godinu i 4 mjeseca bude kao uhićeni osumnjičenik na čelu agencije. Da ne čujem dobro, ne bih vjerovala da mi neko to kaže da je gospodin Milatić izjavio. U kojem dijelu se tu možemo pozvati na poštivanje načela transparentnosti, objektivnosti i nepristranosti ako je taj čovjek bio netransparentan, neobjektivan i pristran u obavljanju svog osnovnog posla? I kako čovjek koji je osumnjičen može biti neovisan u obavljanju posla u neovisnoj instituciji koja bi trebala regulirati energetski sektor? Umjesto da je gospodin Jureković odmah smijenjen, odmah, on je nastavio obavljati posao kao da se ništa nije dogodilo. Toliko o transparentnosti i neovisnosti. Da ne govorim kako Vlada čak nije ni stigla na vrijeme predložiti Saboru razrješenje Jurekovića, već kasni 13 dana, a HERA već 13 dana nema predsjednika Upravnog vijeća, odnosno u krnjem je sastavu. Njegov je mandat istekao. Ali nije to jedini krnji sastav koji egzistira u HERA-i. Koncem prošle godine izvršena je evaluacija za jedno ispražnjeno mjesto u Upravnom vijeću HERA-e.
Od svih kandidata koji su se prijavili, osoba koja je završila na prvom mjestu nije prošla sigurnosnu procjenu. Drugi po redu kandidat koji je imao najveći broj bodova, dugogodišnji zaposlenik HERA-e, ipak nije postao član upravnog vijeća, već ga je nekim čudom preskočila treća po redu kandidatkinja Alenka Kinderman Lončarević. Osim činjenice da nisu postojali jasni kriteriji kako je treći kandidat odjednom preskočio drugog, postalo je zanimljivo što je dotična osoba, zapravo supruga, bliskog suradnika predsjednika uprave HEP-a Frane Barbarića. Da pojasnim, HERA je neovisna agencija koja treba nadzirati energetsko tržište, a time i HEP. Kao članicu upravnog vijeća vlada predlaže osobu koja je u bračnoj zajednici s osobom koja radi u HEP-u. Da bi stvar još bila gora, dotična gospođa u izravnom je sukobu interesa jer njezin suprug sjedi čak u tri nadzorna odbora HEP-ovih tvrtki kćeri, a Zakon o regulaciji energetskih djelatnosti striktno zabranjuje da član upravnog vijeća i članovi njegove uže obitelji istodobno budu u upravi, nadzornom odboru ili bilo kojem drugom tijelu u energetskim tvrtkama. Ako tome još pridodamo informaciju da je predsjednik uprave HEP-a potpredsjednik zagrebačkog HDZ-a koji se ponovno kandidira za tu funkciju, onda nam ne preostaje previše prostora da zaključimo kako HERA nikako nije neovisna institucija lišena političkog utjecaja i kadroviranja, i to od strane tvrtke koju bi izravno trebala nadzirati. Prijedlog Vlade Republike Hrvatske za novog predsjednika Upravnog vijeća HERA je Danijel Žamboki. Iz njegovog životopisa razvidno je da je od 2010. do 2013. godine već bio predsjednik Upravnog vijeća HERA. Ono što je zanimljivo je to da je gospodin Žamboki odlaskom iz HERA koristio zakonsko pravo na 12 mjesečnih plaća, budući se prema po zakonu, po isteku dužnosti, članovi Upravnog vijeća HERA ne smiju zaposliti u energetskim tvrtkama. Da, sve je po zakonu, ali povratak na isto mjesto rada po kojem je netko ostvario zakonske benefite prema europskoj praksi nije moguće. Štoviše, protivno je svim etičkim standardima. U vrijeme dok je bio predsjednik upravnog vijeća HERA-e, gospodin Žamboki bio je član nadzornog odbora Karlovačke banke. Svi se sjećate afere koja je potresala Karlovačku banku, a baš u to vrijeme odobravani su krediti supružnicima tada vodećih ljudi HDZ-a. I to je baš zanimljivo. Ono što je još razvidno u životopisu gospodina Žambokija je to da je od 2016. bio pomoćnik ministra u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine zadužen za energetsku učinkovitost u zgradarstvu, projekte i programe Europske unije. Ukidanjem mjesta pomoćnika ministra postao je ravnatelj uprave zadužene upravo za te iste poslove. Da podsjetim, HERA je neovisno tijelo koje regulira energetsko tržište. Kako će HERA ostati neovisno tijelo ako na čelo njezinog upravnog vijeća dolazi čovjek kojemu je do sada šef bio jedan član vlade, a gospodin Žamboki dolazi u HERA-u na prijedlog vlade i resornog ministra Ćorića, dok njegov bivši šef sjedi baš u toj vladi? I na koji način će kontrolirati rad HEP-a kada u upravnom vijeću sjedi supruga direktora pravne službe HEP-a? Pričala sam na početku o neovisnosti institucija. Da bi institucija bila neovisna, mora biti neopterećena od utjecaja politike, političkog kadroviranja i klijentelizma. Inače, takva institucija gubi smisao. Ovim imenovanjem, a zapravo političkim kadroviranjem, HERA nastavlja biti ovisna institucija, ovisna o političkom pritisku vladajućih, koji preko ovako kadrovski oslabljene institucije mogu raditi što ih je volja. Ako vlast preko neovisnih institucija može raditi što ju je volja, to je alarm koji se mora upaliti u cijeloj demokratskoj javnosti. Ovisni regulator koji regulira ovisna poduzeća nije ništa drugo nego početak koruptivnih radnji vlasti. Mi iz SDP-a pratit ćemo rad HERA-e i u javnosti pravodobno iznositi činjenice i potencijalne koruptivne radnje kojih je već bilo u prošlosti i baš u okviru HERA-e, a s ovakvim imenovanjem nisam sigurna da ih neće biti i u budućnosti. Zbog svega navedenoga, klub SDP-a oštro se protivi imenovanju gospodina Žambokija i naravno nećemo ga podržati. Hvala lijepa.